Ja ne pripadam bošnjačkom narodu, niti sam vjernik, ali niti osuđujem vjernike i čak pozdravljam pravi vjernike, skidam im kapu. Onaj ajet koji je pročitan, ja sam živim po tom ajetu, jer on traži i razum i razumijevanje i poštivanje i sve ostalo što jedan čovjek treba da ima. A ovo što se iz tog ajeta zaključilo, da treba islamska revolucija, to je već pogrešno. Jer ako ste pratili televiziju i vijesti, nijedna islamska revolucija nije donijela jedinstvo. I to među ljudima koji ispovijedaju istu vjeru. Nama ne treba haos. Mi ovdje samo tražimo da budemo ljudi i da nas poštuju i da imamo prava koja pripadaju čovjeku. Hvala.